Bosansko-hercegovačke vlasti i dalje tvrde kako nije izgubljena bitka za Trgovsku goru. Kategorični su kako Hrvatska treba naći drugu lokaciju za skladištenje nuklearnog i radioaktivnog otpada, jer će u suprotnom biti ugroženi životi 250.000 građana u 13 općina u slivu Une. Nismo naivni. Ja cijenim da će slijediti borba i naravno moj poziv ne samo lokalnim organima, nego svim ljudima koji imaju svoje kredibilne mogućnosti da zajedno nastavimo tu borbu kako Hrvatsku onemogućilo njihove namjere. Za nas je to potpuno neprihvatljivo. Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja Republike Hrvatske uskoro bi trebalo prezentirati sadržaj studije utjecaja na okoliš. Studija bi trebala propisati mjere zaštite okoliša kojima se sprečavaju negativni utjecaji prilikom rada skladišta radioaktivnog otpada na lokaciji Čerkezovac. Mi smo u principu imali nedavno prije 2-3 mjeseca smo imali odgovor koji smo uputili bili Hrvatsko, odnosno primjedbe koje su im bile upućene na njihovu planiranu sadržinu studije utjecaja na životnu sredinu. I nakon toga su oni praktično sad čeka se njihova reakcija na to, odnosno čeka se njihov odgovor. Ja bih najprije zamolio svih u BiH da smanje tenzije u vezi toga, jer taj projekt je prošao sve moguće recenzije prije nego što je odobren. Prema strategiji zbrinjavanja radioaktivnog otpada, vojarna Čerkezovac prvi put se spominje 1999. godine. 14 godina kasnije utvrđena je kao konačna lokacija za tu namjenu. Zanimljivo je da u Bosni i Hercegovini ni 1999. ni 2014. nitko nije reagirao. Je li bitka za Trgovsku goru završena? Nažalost, institucije Bosne i Hercegovine nisu pravovremeno reagirale kada se donosila odluka o lokaciji. Mi sada imamo posljedice jer se implementira taj strateški plan Republike Hrvatske. A šta je sa radioaktivnim otpadom u Bosni i Hercegovini? Gdje će se on skladištiti? Nadležni kažu kako se radi o takozvanim potrošenim izvorima koji još nisu proglašeni radioaktivnim. Riječ je o potrošnim izvorima nastalim u industriji, medicini i znanosti. Za njihovo skladištenje se pripremaju lokacije. Imamo u ovom momentu na dvije lokacije većinu izvora koje smo pokupili. Plan je da uz projekat Interesujete za atomsku energiju dobijemo sada dva kontejnera, tako da ćemo na dvije lokacije krenuti sa takozvanim kondicioniranjem, odnosno smanjit ćemo volumen koji nam zauzimaju radioaktivni izvori. Republika Hrvatska planira u izgradnju skladišta na Trgovskoj gori uložiti 220 milijuna eura, a prvi spremnici s otpadom iz nuklearne elektrane Krško očekuju se tijekom 2027. godine.